Republička uprava za geodetske i imovinsko-pravne poslove dobila je saglasnost vlade da zaposli nove radnike kako bi bile ubrzane procedure rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Na drugom godišnjem sastanku rukovodstva i šefova 48 područnih jedinica razmatran je godišnji izvještaj i rješenja za unapređenje rada uprave. Nedostatak kadra ne smije biti prepreka u radu RUGIP-a, poručio je premijer Radovan Dišković. Vlada Srpske ovoj instituciji je odobrila rebalans budžeta kako bi im omogućila nova zapošljavanja. Imaju odriješene ruke da zaposle dovoljan broj ljudi kako bi sve te procedure išle u što bržim rokovima. Prema tome, nama je najmanji trošak plata nekog čovjeka koji će da radi taj svoj posao i da završimo tu eksproprijaciju, imovinsko-pravne odnose što prije. Tražimo i smjernice kada po pitanju i novih zapošljavanja, odnosno novih sredstava koje je potrebno geodetskoj upravi kako bismo ispratili sve ove buduće infrastrukturne projekte gdje se geodetska uprava nalazi kao nosilac prvih aktivnosti, odnosno rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Najveći izazov za RUGIP, ali i pravobranilaštvo Republike Srpske u predstojećem periodu biće projekti izgradnje autoputeva širom Srpske. Rješavanje imovinskih odnosa predstavlja preduslov prije svega za početak izgradnje infrastrukturnih objekata, konkretno autoputa Prijedor Banja Luka i autoputa Bijeljina Vukosavlje. Na sastanku je rečeno da je RUGIP nosilac poslova ekspropriacije i da će vlada, ako to bude potrebno, donijeti nova zakonska rješenja i lex specialis zakone kako bi se procedure rješavanja imovinsko-pravnih odnosa ubrzale.